Ovogodišnje 11. izdanje turnira Mali zmaj dočekalo nas je u svečarskom ugođaju usred zabavnog tjedna u čast dana grada Makarske. Uz kulturni program prepun glazbe i plesa te fešte od pašticade i torte gradu, išao je i red sporta. Turnir za mlađe uzraste Mali zmaj 2019. odigravao se ovaj put u nešto kasnijem terminu od 24. do 27. listopada. Vrijeme je blagoslovilo mlade nogometašine uobičajeno visokim celzijevcima i toplim morem za ovo doba godine, pa su na plažama bili svo vrijeme kada nisu igrali utakmice. Šarenilo nogometnih dresova je ovaj put zavladalo je gradom podno Biokova, od starogradske jezgre preko rive do gradskog sportskog centra Makarska i, već tradicionalno, stadiona Uranije u susjednoj Baškoj Vodi te Jadrana u Tučepima. U organizaciji Hrvatskog radničkog nogometnog kluba Zmaj te pod pokroviteljstvom grada Makarska na četverodnevnom turniru nastupila su 43 kluba s 88 selekcija, od čega 12 prvoligaških ekipa te dva sudionika Lige prvaka iz šest zemalja – Češke, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije, Slovenije i domaćina Hrvatske. Preko 1300 djece u trije kategorije do 9, 11, odnosno 14 godina odigralo 188 utakmica. Talentirani dječaci i djevojčice pokazali su nogometne vještine koje će neke od njih sigurno jednom dovesti do seniorskih nastupa, a stekli su i nova prijateljstva. Najbolje su to moguće preporuke za ovo natjecanje kojemu se zbog masovnosti, kvalitete sudionika i besprijekorne organizacije iznova vraćaju mlade nade ponajboljih klubova iz naše zemlje i inozemstva. Zbog dobrog glasa, kako je s internacionalnim predznakom jedan od najboljih u ovome dijelu Europe, ovaj put pristigao je i rekordan broj novaka. Dok je natjecanje po skupinama uzimalo maha, a atmosfera prema play-offu i noćnim utakmicama pod reflektorima postajala sve veličanstvenija, predstavnike klubova novaka priupitali smo što ih je motiviralo za premijerin dolazak na nogomet u Makarsku, te da nam predstave svoje škole nogometa. Škola za mlade Slaven Belupa okuplja više od 300 djece. Imamo tri ekipe u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi i dajemo jako puno igrača u seniorski naš sastav. Svake godine izbaci se jedan do dva igrača, pa tako da mislim da je to jedna vrlo, vrlo, vrlo dobra škola. Imamo jako dobre odnose sa svim klubovima u našoj regiji i eto. Sudjelujem znači u prvoj ligi što se tiče natjecanja u Zagrebu, gdje igramo sa svim znači prvoligaškim klubovima, to je Dinamo, trenutno u drugoj ligi sada Rudeš, tu je od bivših klubova druge ligi, znači Dragovoljac, Kustošija, Špansko, Ponikve, znači jedna kvalitetna dobra liga gdje ima, pošto je to grad Zagreb, jako velik broj znači djece u klubovima i u toj ligi znači ostvarujemo, pa ja bih rekao, čak i jako dobre rezultate što se tiče rada. U klubu se trenutno ima 250 klinaca, 11 kategorija zajedno sa seniorima, tako da je klub isto organiziran na visokoj razini i mislim da ćemo to pokazati na ovom turniru. Mi smo klub iz Ljubljane, najstariji klub u Sloveniji, tako da postojimo od 1911. Za nekoliko 10 godina bio je novi vlasnik i sve se malo uredilo, tako da imamo puno djeca po Kod mlađi imamo oko 3-4 ekipa, radimo vrlo profesionalno. Rekao bi da imamo moćnu konkurenciju u Ljubljani, znači Olimpija, Bravo, Domžale, tako da mislim da je nogomet u Sloveniji u sponu. Da se sve bolje i bolje radi sa mladima i da će se to nekog dana vidjeti, ne znam, u reprezentaciji i tako. Krenuli smo dobro sa nekim planom, radimo sa klincima od u 8 do u 19, znači do juniora. Dobro rade, klinci nisu normalni, zabavljamo se, dobro radimo i to njima ne smeta kad od njih tražimo sve 100%. U našem omladinskom pogonu ima puno djece, radi se jako dobro, sve bolje i bolje. To se vidi i kroz selekcije, da su ti dečki neki koji su stariji su u reprezentacijama, ovi dečki su početnici, znači imamo kategorije U9, U9, U10, U11, U12, U13, U15, U17, U19 i imamo kategoriju pionirki curica. Mislim da se u nogometnoj školi Istra 1961 jako dobro radi i da će se raditi još bolje. Možda poboljšanjem nekih uvjeta će to biti na višoj
na višoj razini, za to treba određeno vrijeme, ali uglavnom možemo reći da smo jako zadovoljni kako se u nogometnom klubu Istra 1961 radi. Naša omladinska škola je stvarno na jednom jako velikom nivou. Imamo oko 500-tinjak polaznika u našoj školi nogometa. Sve naše selekcije su znači u najvišim rangovima, najvišim ligama i u tom pogledu stvarno smo jako zadovoljni. Općenito naš klub je sad se pomladio što se tiče trenera. Tu ima nas 4-5 trenera koji smo kao ekipa jako dobri i radimo vrlo dobro s djecom, povećali smo taj bazen, povećali smo broj djece, sad se nadamo i još to boljoj kvaliteti naravno i želimo samo to gurati naprijed i da djeci bude dobro, da nama bude dobro. Uvijek to može bolje i više, ali mislim evo i ovo je pokazatelj da idemo u dobrom smjeru. Da idemo u dobrom smjeru, da se možemo znači konkurirati sa prvoligaškim nekim klubovima i mislim da smo stvarno na pravom putu i da ovako treba nastaviti. Čuli smo da je jako dobar turnir, evo sad smo se uvjerili u to, dobre su ekipe, igra se dobar nogomet i dobro nam dođu jake utakmice kakve su ovdje. Sudjelo me sa dvije kategorije, U9 i U11, ja sam trener sa U9 kategorijom. Odlučili smo se doći tu, s obzirom da sam prijatelj sa direktorom turnira Petrom Talajićem i već se pokušavamo dogovoriti zadnje dvije godine da dođemo na turnir i ove godine su uspjeli na našu sreću da biti tu i prisustvovati na fantastičnom turniru. Provuklo me što su ovdje Dinamo, Hajduk, Rijeka i ovo je glavni razlog zašto smo došli. U biti su nas doveli ovaj trener Mario i Jordan koji su već tu bili sa drugim timom iz Krškog pa su sad rekli nama da je tu jak turnir, da se dobro igra i da dođemo vamo. Ovdje nam je jako lijepo, čuli smo da je jako dobar turnir, poslužilo nas je i vrijeme koje je prekrasno, dečke igraju dobar nogomet, dobar je turnir, puno dobrih momčadi. Tako da smo jako zadovoljni za sada sa turnirom. S obzirom da je ovo stvarno veliki turnir, ima jako dobrih klubova. Iz Zagreba dolazi Dinamo, dolazi Vrapče, sada ne nabrajam dalje klubove. Ovdje je Hajduk i tako dalje. Nama je čast sudjelovati na turniru gdje ima tako jakih ekipa, da vidimo gdje naša djeca stoje u tom trenutku. Mi posjećujemo već ostale turnire sve širom Hrvatske i Hercegovine, tako da nije nama ovo prvi turnir, prvi put smo ovdje, ali bili smo već na mnogo turnira i u Novalji, u Jastrebarskom, tu u Hercegovinu, Međugorju, tako da nam nije ovaj neki novitet, stalno smo po turnirima, ali evo, ovdje smo prvi put i mogu vam reći da smo zadovoljni. Iskreno nisam ni očekivao, ali smo dobili pozivnicu od domaćina Zmaja. Igramo s njima u ligi i vidjeli su da smo dobra ekipa i vjerovatno su na osnovu toga nas i pozvali. Evo, to smo i pokazali vamo. Naše igre iz lige smo prenijeli na ovaj turnir i pokazali da zaista u Imotskoj krajini, da se s djecom dobro radi, da ima jako talentirane djece i da ima puno potencijala za budućnost. U najmlađoj kategoriji do navršenih 9 godina titulu je osvojio podgorički Stari aerodrom koji je u finalu svladao Domžale s 3-2. Treće mjesto zauzela je Kustošija. Evo, htio bih prvo zahvaliti organizatoru na svemu od organizacije pa do samog turnira. Bilo je sve, evo, hotel jako lijep, turnir jako dobro organiziran, sve utakmice, sve što smo dogovarali krenulo je na vrijeme. Ono na što sam jako ponosan, kompletno moja momčad, evo, došli smo do trećeg mjesta. Malo smo imali nesreće u polufinalu, na nesreću smo ispali od Domžala na penale, ali evo, pretvrdno što smo samo jedan gol primili kroz cijeli turnir. Ono što mi je isto jako bitno, što djeca su jako pozitivno reagirali na to sve, najbitnije je to da su oni ovo sve proživjeli, da su kroz sve ovo bili su kao momčad i za njih najveća škola. Ono što je isto tako lijepo, roditelji su cijelo vrijeme bili uz nas, davali nam ogromnu podršku bez kojih ovo sve ne bi bilo moguće. I ono što očekujem isto tako sljedeće godine doći na ovaj turnir, pokazati se još bolje i probati svoje prvo mjesto. Bilo mi je jako dobro, svidjelo mi se i drago mi je što smo bili treći. Borili smo se, bili smo iz utakmice u utakmicu bolji i mi smo presretni, jel tako, momci?
Slavo se čuje. Da, pa umorili su se, čini mi se, ovih dana oko terena. Šta se radilo u Makarskoj, osim što se igralo? Većina smo navijali za naše vrsnike i za Iliriju. I oni igraju u finalu tek za neke pola sata će počne utakmica. Bili smo na moru, baš nije bila voda baš topla, ali uživali smo. Zelo v redu in smo šli na more in to mi je bilo še najbolj všeč. Za nas je ovaj turnir inače predivan, jedan od najboljih na koji učestvujemo. Prošle godine smo bili prvi put, ove godine već drugi put, ali smo prvi i sve tri selekcije smo prošli grupe. Nevjerojatno uspjeh za nas, za naš grad, da kažem i državu, jer opet mi smo jedna mala državica. Došli smo na prvo mjesto, borili se ovdje sa zaista jakim ekipama i pokazali da nismo ništa ispod njih u ovom trenutku. Srećno se osjećam i sa svojim drugarima i ja sa. I baš sam začuđen kako smo osvojili prvo mjesto. Kod srednjeg uzrasta do 11 godina prvak je Dinamo koji je uvjerljivo pobjedio Hajduk dok je bronca otputovala sa Slavijom u Prag. Tournament was very good and this match, the last match, we give everything. Turnir je bio izvrstan. U posljednjoj utakmici dali smo sve od sebe. Društvo je ovdje sjajno, a organizacija na vrhunskom nivou. Iz Makarske odlazimo s najljepšim uspomenama. Makarska je prelijepo mjesto. Obožavamo ovaj turnir. Natjecali smo se ovdje i lani. Bilo nam je super kao i sada. Godinama Hajduk već dolazi na ovaj turnir. Inače Hajduk i nogometni klub Zmaj su partner klubovi. Rado se odazovemo na ovakve turnire, najprije radi kvalitete i samog druženja djece. Dobro smo se zabavili, ipak nismo zadovoljni što smo izgubili od Dinama, ali ja mislim da ćemo raditi i da ćemo sljedeći put pobijediti Dinamo. Ovdje smo već, barem ja osobno, već četvrtu godinu za redom. Mislim da nam je ove godine bilo najljepše, nas je vrijeme najbolje poslužilo. Kupali smo se, igrali smo nogomet i na kraju smo to sve završili sa jednom prekrasnom pobjedom i odličnom igrom. Ja sam presretan, idemo sa smješkom kući, pjevat ćemo cijelim putem i idemo se sad okupati zasluženo. Meni je ovdje bilo super, uživao sam, sve hrana, hoteli, teren, lopta, evo i navijači. Čestitam Hajduku što je uspio dogurati do finala i evo. Na posljedku, zadnja utakmica u najstarijoj dobnoj skupini U14 donijela je ogled Sarajeva i Ilirije. Praćeni glasnim navijanjem roditelja i prijatelja, momci iz BiH s 1-0 pobjedili su i odnijeli najsjajniji pehar. Bronca je dote otišla u Lučko. Nastavimo odigrati što veći broj turnira. Liga nam je u Zagrebu odlična, dobra, ali ipak ti turniri su nešto posebno. Velik broj utakmica, putovanja, upoznavanja sa drugim sredinama. Evo, vrijeme nas je poslužilo vrhunski. Uživali smo što se tiče smještaja stvarno odlično, prijema organizacije domaćina na vrlo, vrlo visokom nivou i tako stvarno sve pohvale organizatoru, domaćinima i svima koji su sudjelovali u ovom turniru. Smještaj je bio vrlo dobar, pripremali smo se dobro za utakmice, skupinu smo prošli dobro, slušali smo trenerove upute. Sve je prošlo kako smo planirali, pobjedili smo bili Slaviju, Vojvodinu i Pomorac. I onda smo danas, jučer smo probali, ali Imotskog nije bilo, nisu došli na turnir. Danas smo igrali ujutro sa Kustošijom, dobili 2-0, bila je tvrda utakmica, ali smo je prelomili na našu stranu. I onda u polfinalu u Sarajevo, ipak za taj gol bilo bolje od nas, sad za treće mjesto. Zabili smo jedan gol, s Božju pomoć došli do trećeg mjesta. Nismo imali rezultatskih ambicija, mi smo došli ove teške utakmice i to je to. Super turnir, super organizacija, super ekipe, tako da mi smo potpuno zadovoljni. Dobro je bilo na turniru, dobro smo se odrezali i bili smo dobri, samo u finalu nismo dobro pokazali. Prije svega bih htio da pohvalim organizaciju turnira, organizatora ga nije kasno nigdje ništa, minuti. Sve je bilo na vrhunskom nivou od dočeka. Evo, nadam se da ćemo biti otići sretni, u stvari hoćemo sigurno. Tako da, stvarno, nema ništa ljepše krenuti kući sa ovako lijepim osmijesima svih ovdje učesnika.
Mi smo došli tu prije svega da se zabavimo, da osvjetlamo obraz kluba, da upoznamo neka nova prijateljstva, naravno uvijek je lijepo pobijeti. Mislim da su dečki od prvog dana bili svjesni da hoće do kraja da dođu i to se na kraju nagradilo i oni su najzaslužniji što su osvojili prvo mjesto u ovoj kategoriji. Prije svega čestitam protivnicima, odlično finale. Mi smo bili sretniji, bolji, više smo realizirali šanse i sve to. Od Zmajevih mlađih uzrasta najbolji rezultat ostvarila je momčad trenera Ivana Carevića u najstarijoj kategoriji do 14 godina. Bili su prvi u svojoj grupi odigravši 0-0 s Dinamom, ali u osmini finala zaustavili su ih pobjednici turnira Sarajevo s 1-0. Zmaj je još jednom potvrdio kako Makarska postaje nezaobilazna sportsko-turistička destinacija za goste iz Europe i šire, što je najbolji mogući poziv za naredni turnir. Naradili su se sve kolege koje su sudjelovali u organizaciji ovog turnira i koristim ovu priliku da im zahvalim svim mojim trenerima unutar škole nogometa koji su radili 0-24 ova 4 dana i naravno i prije toga u pripremi turnira. Velika im hvala. U ovih nekoliko dana vidjeli smo izniman nogomet, pohvalio bi pogotovo naše hrvatske klubove koji vidno napreduju. Prije nekoliko godina je pokazan malo lošiji nogomet, međutim, ulaže se puno u kadar i puno u škole nogometa, tako da je nogomet na visokoj razini. Ostali sudionici su također bili izvrsni, medalje odlaze puno kilometara dalje od Makarske, od Slavije iz Praga, preko Ljubljane do Sarajeva, odnosno dolje Podgorice, tako da možemo kazati da je ovaj turnir ima stvarno veliki međunarodni karakter i jedan je od najboljih u ovom dijelu Europe. Da bi se radio ovaj posao, treba se imati veliki entuzijazam, što moj kolega kaže, on će se prepoznati sigurno koji je, kaže Darko, moraš imati strast, svi mi koji imamo veliku strast rada u nogometu, kako s djecom, naravno, tako i s odraslima, možemo raditi ovaj posao kvalitetno, u biti to nama nije posao, to je nama stil života i nadam se da će biti sve više trenera koji će sa strašću voditi svoje ekipe, odnosno svoje klubove, ne gledajući samo krajnji rezultat da bude 1-0 za njega ili da izvuče rezultat na terenu, nego je rezultat rasta cijelog kluba, odnosno projekt mora biti klub, projekt moraju biti djeca, a rezultat će doći na kraju sigurno ako se dobro radi, ili se ne može dobro raditi, a ne imati rezultat. Pa evo što reći, nakon ovako uspješnog turnira, svaki put sami sebe nadmašimo, mislili smo prošle godine da nećemo moći više, ali ove godine opet rekordan broj. Ja kao direktor sam stvarno prezadovoljan, zahvaljujem se cijelom svom timu, zahvaljujem se vama što nas pratite. Mislim da smo mogli vidjeti pregršt broj dobrih poteza, dobrih utakmica, druženja djece. Za mene osobno najbolja slika je bila zajedničko navijanje djece Hajduka i Dinama. Za kraj želim svima sretan povratak kući, nadam se vidimo do godine. Bilo je na zadovoljstvo ove godine, kao i prethodnih godina, po 11. put, turnir 86 selekcija, 43 ekipe, 6 zemalja na turnirima, na terenima u Makarskoj, Tučepima i Baškoj Vodi. Kao što ste rekli, nikad veći, nikad više ekipa, vrijeme nas je poslužilo, vidjeli smo super utakmice, uvjeren sam da su ovdje rodile nove mlade zvijezde koje su budućnost svih ovih zemalja iz koje dolaze i vidit ćemo se i sljedeće godine sigurno. Trenutačni kapaciteti su dosegli maksimum, znači je maksimum ekipa koju možemo u ova 3 dana ugostiti. Čekamo prostorni plan, nadam se novih 5 ili 6 nogometnih trenera koji bi mogli imati kroz godinu ili eventualno 2 godine, onda će turnir rasti i bit će sve veći i veći. Na nama kao gradu Makarskoj je nužno osigurati infrastrukturu za sve naše sportove, jer evo na primjer nema dvorane, novo vrijeme nikad ne bi bilo futsal prvaka, nikad Liga prvaka ne bi došla u Makarsku, tako da se nadam da će sa poboljšanjem uvjeta i naš klub isto tako i svi ostali klubovi biti sve bolji i bolji. Rad glavnog organizatora prepoznat je pa je nominiran za trenera godine grada Makarske. Petar Talajić posljednjih je 11 godina zamašnjak turnira Mali Zmaj i Makarska kup, te ih je do sad odradio svih 21 i zavrijedio najljepše pohvale predstavnika najvećih, poput Hrvatske velike četvorke, Slavije i ostalih. Kao trener kadeta Zmaja u posljednje 2 godine od kako ih vodi u vrhu su Liga središta Split, uz bok najboljih dalmatinskih klubova. A unatrag godinu dana vodio je njihove momčadi do 3 finala kupa, od čega je jedan osvojio te ostvario povijesni rezultat kluba, sudjelovanje u polufinalu nacionalnog kupa. S čovjekom sve prisutnim na terenima Zmaja i oko njih, od zore do kasne večeri, porazgovarali smo o njegovim dojmovima. Za kraj, pogledajte i highlight turnira kojime završavamo ovu reportažu.
Riskirali smo, malo smo išli u susret hotelima jer smo očekivali veliki turnir, veliki broj ekipa. Hoteli su sada uglavnom već bili pri kraju sezone i uglavnom su prazni, bilo je više mjesta i otvorila se situacija. Jesmo riskirali zbog vremena, a na kraju je ispalo bolje vrijeme nego da smo, ne znam, 15.7. organizirali turnir. Tako da je ispalo odlično, puno novih ekipa, puno novih klubova. Dobili smo stvarno na vrhunskoj kvaliteti, stvarno sam prezadovoljan sa turnirom. Proljeće očekujem, znači vikend prije 1. svibnja, praznika rada, očekujemo dalji napredak, dalji rast turnira. Ove godine smo imali turnir pod reflektorima, finalne utakmice na glavnom terenu pod reflektorima, što daje novu draž cijelom turniru. Očekujemo još da dignemo kvalitetu. Uvijek kad nekako rezimiramo, računamo da smo došli do nekog limita i onda uvijek nekako nađemo način da dođe još novih ekipa, još novih klubova. Zanimljiva je situacija, gledam svi osvajači medalja, osim prva četiri mjesta osim Hajduka koji je tu iz Splita 60-70 km, niko nema bliže od 400 km Makarskoj. Tako da i to znači daje neku širinu, draž da se nalaze ekipe iz praktično cijele ovdje ove naše regije i plus Česi i ovi Austrijanci koje očekujemo i Šveđani, tako da očekujem još širi turnir jer interesa imamo čak i do Australije. Počelo je svečarski u sklopu Dana grada Makarske, a završilo isto tako prekrasno spontano navijanjem zajedno djece iz Dinama i Hajduka. Pa da, scena na tribinama finala kategorije U11 gdje jedna djeca Hajduka i djeca Dinama zajedno stoje na tribini, jedni navijaju za svoju ekipu, drugi za drugu, bez jednog krivog pogleda je, ja mislim, pokazatelj svima nama, starijima, kako treba to izgledati u budućnosti, nadam se tako biti. Tako da, to, mislim da je stvarno to jedna lijepa poruka iz Makarske za cijeli hrvatski nogomet. Mislim da ne možemo ljepše završiti ovu reportažu. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama.